Dakle, projekt s Lunom je počeo prije 4 godine. Stavili smo ga u e-twinning i on je u stvari bio pod nazivom igra učenje i čitanje uz terapijskog psa. Dobio je sve certifikate, znači za oznaku kvalitete, tako i ove godine. A prošle godine nam je u suradnji bila i slovenske škole dvije, tako da nam je projekt postao međunarodan. Ove godine nam je projekt također međunarodan i s nazivom s terapijskim psom kroz zavičaj. Dakle, Lečki, to je terapijski pas koji radi što točno u učionici, evo s djecom. Uvijek kad prođem gradom Bjelovarom, onda svi pitaju a što taj pas radi, jer pas ima, kao što vidite, svoj prsluk na kojem piše terapijski pas. Dakle, taj pas u stvari u školi motivira učenike, on ih najčešće smiruje i u nastavnom procesu je možda 50 minuta samo da bude motivator ili u određenom trenutku da učenici daju neku nagradu za ono što su dobro učinili ili napravili. Kako učenici reagiraju na Lunu? Pa izvrsno. Znači, to je u zadnjih 4 godine prošla sam preko 1000 učenika, znači od vrtićke dobe do 4. srednje, pokrivamo sve uzraste, osnovne i srednje škole, pa čak smo bili na fakultetima, uvijek je to osmijeh, oni su sretni, dolaze u razred sa jednom emocijom koja je pozitivna, što je vrlo, vrlo važno za ovaj naš školski sustav, jel tako? A djeca, ne znam uopće kako bi te emocije opisala. Evo jedan doživljaj koji se jučer dogodio. Dakle, imam učenika koji se ne voli slikati. Jučer je bio Luni rođendan i onda smo naravno napravili nekakve čestitke za Lunu i on je sam u tom trenutku rekao, ali mogu ja doći kod Lune i slikati se s njom. Evo, to vam je nekakva povratna informacija do kud to seže. U masu situacija uopće kao ja učiteljica kao što jesam, ja imam jedan plan koji napravim, ali Luna nas iznenade i ta dječja emocija i odvede nas u neke druge vode vrlo, vrlo pozitivne. Zaista pozitivni rezultati. Ovako Luna pomaže i zatvorenim učenicima malo da se... Tako, djeca koja su introvertirana i djeca koja su hiperaktivna, također je tu, znači da dođu malo uz Lunu pa se onda smire, oni legnu uz nju. Tako da imamo veliki učinak pozitivan što se tiče odgojno-obrazovnog sustava. A ono što je bitno napomenuti je to da je Luna tu kod nas u razredu nekoliko školskih sati, što je u svjetskim razmjerima rekli bi nešto novo, jer obično pas dolazi u ustanovu 1 sat ili 45 minuta ili koliko je dogovor, ovisi o cilju koji se želi ostvariti. Naravno, Luna ovdje nije stoga da ona radi 5 školskih sati ili 4, ona je većinu vremena i odspava i leži, znači u samu nastavu je impliciramo u određenom trenutku koji ona treba odraditi. Evo, Luna je očito popularna. Hrane li ju djeca ovako malo krišemo onako pod klupom ili... A ne, to imamo dogovor. Inače, ona spada u labradore, znači ona je labrador retriver. Oni su poznati kao jelci i moramo paziti jako na njezinu ishranu. Dakle, djeca joj daju poslastice u samoj aktivnosti određenu koju oni trebaju napraviti. Dakle, za nekakav odgovor, bio on točan ili netočan, oni mogu nagraditi Lunu, što je isto jedna dobra stvar. Znači, oni dolaze bez nekakvog straha, ocjene ili nečega, znaju upute kako dati Luni keksić ili nagradu. U samom početku projekta mi smo je dobili napravili smo projekt sa Hrvatskom udrugom za školovanje pasa i mobilitet Zagreb. Dakle, ona je njihov pas, ali sam joj i ja vlasnik, dakle moja obitelj. Mi se brinemo za nju, o svim, znači, zdravstvenim i higijenskim, pa i ovim jelačkim potrebama, tako da je ona u stvari, evo, i naš pas, spava u našoj obitelji, odnosno ima svoje mjesto, onako kako to treba biti. Evo, Luna je za kraj proslavila jučer 7 godina, kako je to prošlo, je li bila neka proslavica mala? Da, pa sve smo to poslikali. Imali smo jedan kolačić za nju, naravno i svječicu i svi smo joj čestitali rođendan, a nakon toga smo crtali i slikali za Lunu, znači čestitke, i tako smo obilježili, evo, njezin 7. rođendan. Pa, vrlo mi je zabavno raditi s njom i opušta me kad radimo. U razredu s njom, da. Vidim da si nešto nacrtao vezano za Lunu. Što je to, jel ne možeš reći kratko? Pa, ovo je Luna, a ovo je torta u obliku nje. A to je tko? To je torta, ovo tu su oči, ovo tu uha, ovo tu je nos i ovo tu su usta. Aha, Luna je jučer imala rođendan, zato? Da, 7. Kako ste to proslavili?
Pa svako je crto ili pisao na papir i mogo je i pisati i crtati. Da, zabavno je s njom raditi dosta. Jučer je imala rođendan, vidim da je bilo neko veliko slavlje. Kako je to prošlo? Super, zabavili smo se i lijepo smo se jučer proveli, zadnji sat je to bilo. Kakav dar je to Luna dobila? Dobila je mafin sa jednom svjećicom da pojede. Ajde, lijepo. Što si ti nacrtala, jel? Nacrtala sam ovdje Lunu, pored dugine torte, i ovdje sam napisala kratki tekst. Što piše, jel nam pročitaš? Može. Svi volimo Lunu i kad nas zasluni, ona je dio naše zajednice. Sretan rođendan, Luna.